Deljenje vežbanje, polovina. Odredi polovine brojeva. 8, 12, 6, 10, 16, 18, 20. Polovina broje 8, 8 podeljeno sa 2. 12 podeljeno sa 2, 6. 6 podeljeno sa 2, 3. 10 podeljeno sa 2, 5. 16 podeljeno sa 2, 8 osam, 18 podijeljeno sa 2 9 20 podijeljeno sa 2 10 8 podijeljeno sa 2 je 4 jer je 4 puta 2 8 12 podijeljeno sa 2 je 6 jer je šest puta 2, 12. 6 Podeljeno sa 2 je 3, jer je 3 puta 2, šest. Deset podeljeno sa 2 je 5, jer je pet puta 2, 10. 16 podeljeno sa 2 je osam. jer je 8 puta 2, 16. 18 podeljeno sa 2 je 9, jer je 9 puta 2 18. 20 podeljeno sa 2 je 10, jer je 10 puta 2 20.